poštovana zastupnica Marija Selak Raspudić govorit će u ime Kluba zastupnika Mosta, izvolite. Naravno da je važno da imamo robne zalihe, ali je važno i kako ćemo napuniti te robne zalihe jer jedino što smo mogli do sada primijetiti kao konstantu u HDZ-ovom upravljanju ovom krizom je pokušaj nametanja trajnog izvanrednog stanja s ciljem da se suspendira pravni poredak i omogući mimo javne nabave i pod oznakom tajnosti različito trgovanje, nabavljanje robnih zaliha, medicinske opreme i svega ostaloga na način na koji nekome odgovara, a koji ne podliježe zakonima RH. Ja ću u tom smislu malo propitati neke od cijena onoga što je nabavljeno za robne zalihe da pokažem do kud je to evoluiralo. A ono što je zanimljivo je da nije riječ o trenutnom problemu koji je potenciran ovom covid krizom čiji epilog ćemo tek vidjeti i pitanje je kada, jer je sve do sad nabavljano pod oznakom tajnosti i mimo Zakona o javnoj nabavi, sada čujemo da od sada ide putem javne nabave. Mene zanima što to znači od sada, je li taj sada ovaj trenutak kada je državni tajnik stao za ovom govornicom, je li to od sada od nekog jučer, od nekog prekosutra, koja je to odluka vlade na koju se državni tajnik poziva kada kaže da od sada, jer je korona kriza gotova, ipak idemo po javnoj nabavi. Idemo li uvijek? Idemo li nekad, je li to pitanje nečije arbitrarne odluke ili odluke vlade? Jer koliko je meni poznato, zadnja odluka vlade o kojoj smo mi raspravljali je ona iz ožujka 2020. godine, kada je nabava medicinske opreme i svega ostaloga što je potrebno za covid krizu stavljena pod oznaku tajnosti i mimo javne nabave, a nisam čula da je ta odluka suspendirana. Kada govorimo o cijenama, nisu jedine cijene one ulja koje su se povlačile i kroz tekstove u medijima, pa smo došli do apsurdne situacije da se za robne zalihe nabavlja ulje koje se može u maloprodaji naći jeftinije na policama dućana. Gotovo da se više isplati poslati zaposlene da uzmu košare i odu sami u dućan, nego da provode različite natječaje na kojima i onako neće postići cijenu, veleprodajnu cijenu koju bi jedna država trebala osigurati da nešto i uštedi kada već mora nabavljati tolike količine. Ali netko će možda reći sada ulja nema. Iako to za Hrvatsku nije slučaj, jer Hrvatska proizvodi dovoljno ulja, pitanje je hoće li ga izvoziti, pa ćemo mi posljedično imati nestašicu, ali nije naš problem u proizvodnji ulja. Tim više otvoreno pitanje odakle tolika cijena. Imamo mi tu drugih zanimljivih stavki. Recimo, kada gledamo ovo izvješće za 2020. godinu, kada gledamo onaj popis roba i usluga koje su nabavljene, a koji nije priložen ovom izvješću, nego morate ići na stranice Ravnateljstva za robne zalihe da bi došli do njega, onda nalazimo, recimo, da se 2020. godine tjestenina nabavljala za 12 kuna po kilogramu. I nabavilo se tu 10.000 kilograma i ukupno potrošilo 120.000 kuna. Koja je to tjestenina 12 kuna po kilogramu? Kada sam govorila o aferi Gouda Gate i upozorila da se kilogram gaude za civilnu zaštitu u sklopu Ravnateljstva za robne zalihe nabavlja po cijeni od 80 kuna, dobila sam cinično objašnjenje da je to zato što se nabavlja gauda u listićima. Naravno, kada malo idete dublje u samu priču, otkrićete da ste imali, zamislite, samo jednu ponudu za taj isti sir, jer očito postoji jedna sirana u Republici Hrvatskoj, pa se eto mogla i postići jedino takva cijena po kilogramu za gaudu koja je nama prijeko potrebna baš u listićima. E pa ako kilogram tjestenine košta 12 kuna, a danas na tržištu u vrijeme krize, ovo je 2020. godina, imate tjestenine za 8, 9 i 10 kuna u svim maloprodajnim lancima u Republici Hrvatskoj, onda je opravdano pitanje na koji način se pak ta tjestenina pakira. Sigurno nije u listićima, ali možda je u fusilićima. Možda svaki fusilić ima svoj zlatni jastučić.
pa možemo kuhati jedan po jedan. Ja ne znam kakve su potrebe Ravnateljstva civilne zaštite kada se radi o tjestenini, ali možda oni vole nekakvo parcijalno specijalno pakiranje koje je duplo skuplje od onog uobičajenog koje je po maloprodajnoj većoj cijeni prisutno u dućanu. No daljnjim istraživanjem tog problema dolazimo do situacije da se još 2016. pisalo o tim istim cijenama od istog proizvođača koje su bile dvostruko, gotovo dvostruko skuplje od maloprodajnih cijena u dućanima kada govorimo o tjestenini. Kako to? Zašto? Zašto se nabavlja roba po toj cijeni? Kako država ne može postići, evo bit ćemo toliko skromni, pa neću reći nižu cijenu od maloprodajne cijene, nego barem cijenu kao što je maloprodajna cijena. Ako je problem skladištenja, onda se to mora jasno naznačiti, a mi iz godine u godinu u ovim izvješćima o robnim zalihama čitamo floskulu o tome da se radi o unapređenju skladišnih kapaciteta, što očito nije slučaj. Jer ako vam netko kroz ovu cijenu naplaćuje skladište, onda se postavlja opravdano pitanje kako to Republici Hrvatskoj u tako dugoročnoj perspektivi, pazite, ja spominjem problem tjestenine još 2016. godine, koji pezistira, a u pitanju je opet jedan i isti ponuđivač, zamislite kurioziteta, i ove 2020. godine. Dakle, nikakvi natpisi, ništa nije urodilo plodom, mi ćemo tjesteninu plaćati po cijenu koju neko smatra prigodnim, a za to očito nikoga nije briga, jer evo, kada smo upozoravali s ove iste govornice da su potencijalno u tijeku najveće malverzacije u Republici Hrvatskoj ikada s obzirom na količinu nabavljene medicinske opreme pod oznakom tajnosti i mimo javne nabave, i uputili zaključak kao klub Mosta da se skine ta oznaka i vrati pod javnu nabavu, nikoga nije bilo briga kolike su te cijene, premda su se testovi plaćali duplo skuplje, premda ste imali istupe u medijima o tome da naše tvrtke ne znaju zašto njihove ponude nisu prošle za nabavu medicinske opreme, premda ste imali povezane HDZ-ove nećake, nećake uglednih članova HDZ-a koji su preko noći stvorili firme koje su proizvodile medicinsku opremu itd. Ništa nije urodilo plodom. I kada smo upozoravali da ogromna količina novaca odlazi zbog toga u prazno i ne može se kontrolirati, evo tek sada vidimo epilog, nije Hrvatska, ali je Poljska, napredak je da je Hrvatska barem supotpisala, da traži reviziju ugovora od EU u pogledu nabave cjepiva, jer nabavljamo daleko veće količine nego što nam je potrebno i na to trošimo ogromna proračunska sredstva. Dakle, kada govorimo o robnim zalihama, treba razlikovati dvije stvari. Jedno je što očekujemo da te zalihe budu pune i pravovremeno pune, s obzirom na krizu koja nam predstoji, a drugo je što očekujemo s obzirom na tu istu krizu i na deficit proračunskih sredstava da budu nabavljene po primjerenoj cijeni, inače se otvara pitanje korupcije i pogodovanja. Ako su neke stvari neobične u tim izvješćima koje istražujemo dodatno, jer ovo nije izvješće, ovo se može nazvati sastavkom, pa to ima nekoliko desetaka stranica, to je na neki način, s obzirom da je riječ o kriznoj godini, kao izvješće i uvredljivo za Hrvatski sabor, onda ove dodatke koje postavljamo kao pitanja, njih trebamo dobiti jasan odgovor kako se došlo do takvih cijena. Zar je doista ponuda na hrvatskom tržištu tako loša da nitko ne želi sklopiti unosne poslove s državom i da može na razini monopola uvjetovati cijenu kakvu god želi koja može rasti gotovo do neba. Još ću jednom spomenuti da je na tek 58% lokacija bilo prisutno pored popisne komisije skladištara i djelatnici Ravnateljstva za robne zalihe i to se opravdava pandemijom COVID-19, dakle nije niti izvršena pravilna kontrola onoga što posjedujemo u robnim zalihama, gotovo na polovici mjesta nje nije bilo. Kada znamo što se prethodno događalo, koliko je robe falilo i da ti manjci još uvijek nisu do kraja nadoknađeni, postavlja se opravdano pitanje ne samo hoće li te zalihe biti pune, nego znamo li mi uopće koliko čega imamo, odnosno ako Ravnateljstvo nije bilo u skladištu, tko će jamčiti da su ti brojevi točni? Hvala.